Evo, još jednom zahvaljujem na dolasku, na presicu u povodu susreta sa stranačkim organizacijama na području Sisačko-moslavačke županije Domovinskog pokreta, gdje smo došli u jednom blagdanskom ozračju, sada već blagdanskom ozračju, prvenstveno vođeni sa dvije ideje. Prva je, kako jesmo ušli u ovo božićno, predbožićno vrijeme, s poklon paketima za djecu na Banovini i u dječjem selu Lekenik, kako bi im osigurali od strane Domovinskog pokreta da imaju vesele, radosne Božiće. Znamo da će se svako dijete raduje poklon paketima, pa smo osigurali nešto manje od 500 paketa za djecu s Banovine, što će, zahvaljujući našoj podružnici, gospodinu Damiru Markušu, biti podijeljeno u ovim danima koji su pred nama. To je jedna priča. Druga priča nam je, naravno, da je ova posjeta županiji u sklopu obilaska cijele države i obilaska i učvršćivanja naših organizacija na terenu. Tako da smo, evo, drago mi, obavili sastanak i razgovor sa svojim vijećnicima, članovima, podružnicama i detektirali probleme, utvrdili nekakve pravce daljeg rada. A treća stvar koju bih htio istaknuti, budući se nalazimo evo i u Sisku i Sisačko-moslavačkoj županiji, je jedna stvar, kako sam rekao, ovim najmlađima uljepšati božićne i novogodišnje praznike i blagdane, a za starije, naravno, puno ozbiljnija tema je upravo ta da, nažalost, evo, drugu zimu će neki naši sugrađani nesposobnošću Vlade Republike Hrvatske, državnog sustava i aparata dočekati u kontejnerima, dočekati na hladnome. Tragedija mi je čuti da, kako čujem, ljudi kad dolaze po primarnu zdravstvenu zaštitu i pomoć, čekaju pomoć na liječnika vani, na otvorenom, trudne žene, stari naši sugrađani, i to je naprosto neshvatljivo iz aspekta funkcioniranja moderne, učinkovite države, modernog, učinkovitog sustava, apsolutno neshvatljivo za državu koja je u manje od 30 godina prošla iskustvo Domovinskog rata, iskustvo zbrinjavanja stotina tisuća prognanika, iskustvo hitnog interventnog zbrinjavanja ljudi nakon poplava u Gunji, da ljudi dvije godine od potresa u Zagrebu i na Banovini nisu u svojim kućama, je za mene čin jedne duboke nesposobnosti i naprosto želim poručiti svim ljudima i u Hrvatskoj, a poglavito ovima koji su potresom pogođeni, da zaslužuju bolje, da to može i mora biti puno bolje, ali nažalost ne sa garniturom ljudi i politikama koje ih u ovom aktualnom trenutku predstavljaju.